Dakle, sa temom prosvjete, obrazovanja i sigurno, dakle, pisao sam već ministru Fuchsu, slao sam mu neke mailove po ovoj temi, još neko u subotu ću imati tiskovnu u Rijeci, zajedno s kolegicom Petrom Mandić, isto po ovom pitanju, pa evo, nadam se da će oni kod koji su škare i sukno pokazati malo veću otvorenost na prijedloge oporbe. Je li Most sprema sutra za aktualac, očekuje li to i da budu burna? Pa ne znam više što očekujem, jeli, mi smo spremni, sigurno, pitanja će postavljati dvoje kolega naših, kolega Božo Petrov i Miro Bulj, a s obzirom na to da smo stvarno jedva čekali da sve ovo krene, mislim da će biti dosta zanimljivo. Možemo očekivati opet neki performans od gospodina Bulja? Pa ne znam, to biste njega trebali pitati, ali mislim da mi nismo, neću sad spominjati neke druge kolege, jeli, mi se bavimo ozbiljnom politikom, svako onakav kakav on jest, jeli, naravno sa svim svojim talentima koje ima i sposobnostima, a Miro Bulj je itekako pokazao u Sinju da nema veze s nikakvim performansima, nego da itekako dobro vodi grad Sinj. To je grad koji najbolje funkcionira i po demografskim mjerama, ljudi iz Splita odlaze živjeti u Sinj i iz cijelog tog okruga, da nije tako, onda bi iz Sinja odlazili, kao što, na primjer, iz moje Rijeke stalno odlaze ljudi, ne, umjesto da dolaze. Tako da čovjek zna svoj posao i dao Bog dragi da imamo više takvih gradonačelnika u Hrvatskoj. Kao neke inicijative Mostova za ovo jesensko zasjedanje? Pripremili smo nekoliko prijedloga, ićemo konkretno s njima, ono što je najvažnije, i Vrapčići na grani znaju da Hrvatska izumire i da smo mi u velikim problemima, da demografija nam nikad nije bila na nižim granama i zanimljivo je sada slušati vladajuće koji idu s nekim određenim predlozima i mjerama koje Most predlaže, valjda ne znam ni kada, od 2010. 2015. godine, ali nama nikad nismo bili ljubomorni, uvijek nam je bilo drago kada netko iskoristi neke naše ideje, koje god one bila, ako se radi o dobru naroda. Dakle, imate tu priču demografije, imate priču i dalje ćemo se zalagati da se omogući konkretnije djelovanje i rast na području gospodarstva malim i srednjim poduzetnicima. I to je opet ona priča što je Most cijelo vrijeme govorio o 60.000 eura da se ne ulazi u sustav PDV-a. Mi smo to i konkretne prijedloge pismene davali i drago nam je, kažem opet, kada vladajući nas poslušaju i shvate da smo mi sjajni u tim prijedlozima, pa makar ih ovako oni kopirali i pejstali. Isto tako zalagat ćemo se da granica mora ostati sigurna. I baš mi je zanimljivo vidjeti kako će tu komentare imati pojedinci koji su se zalagali za to da Hrvatska valjda trebala biti kao švicarski sir, a vidimo da od jučer Njemačka je potpuno preuzela kontrolu na 3800 km svojih granica, a Nizozemska je uvela praktički izvanredno stanje, Poljska je policija, vojska na granicama, Schengena nema, umro je, jeli, i Šveđani, kao što ste vidjeli, onim imigrantima koji se ne snalaze, nude 30.000 eura da se vrate u svoje države. I opet o tome je Most cijelo vrijeme govorio, dakle nitko od nas nije protiv, matematika je jednostavna, tebi ako radi korupcije je potjerano pola milijuna ljudi iz Hrvatske, tebi treba stranih radnika, mislim tebi treba radnika i sad ako nema Hrvata i Hrvatica, dakle normalno je da ti trebaju strani radnici, ali smo mi rekli ti strani radnici trebaju učiti hrvatski jezik, trebaju prihvatiti kulturu naše države u kojoj jesu i država treba za njih garantirati da neće ugroziti sigurnost. I to su neki osnovni elementi koje smo mi cijelo vrijeme zahtijevali, o čemu smo govorili. To i dakle obitelj. Obitelj nam mora biti u fokusu, zaštita naših obitelji, klinaca u školama, protiv rodne ideologije. Most će tu biti vrlo jasan. Imat ćemo predstavu suboti u Rijeci neku na tu temu. Dakle, mi jednostavno želimo da roditelji budu ti koji odgajaju svoju djecu. A onda poslije kad dijete postane punoljetno, neka radi samo šta hoće sa bilo kojim agendama kojim društvo naturava. I ne znam još šta sam htio reći, ali evo ovo su nam neke ključne stvari s kojima ćemo sigurno ići i o kojima ćemo govoriti, a onda opet vi isto to znate, novinari koji nas pratite, svatko od nas zastupnika opet ima svoje teme s kojima se bavi i u koje je duboko involviran i svatko od nas će onda gurati svoje teme. Hvala vam.